Istraživanja su bila organizirana u okviru dvije sekcije speleološke koja je obuhvaćala bazna speleološka i speleoronulačka istraživanja, te znanstvene koja je uz ova dva obuhvaćala i geografska, geološka, hidrološka, arheološka i druga istraživanja. I ove godine najveću pozornost sudionika ove ekspedicije privukla je sada već nadaleko poznata špilja Dahna. Ne samo da je ona velika, znači preko kilometra imamo nacrtanih kanala, ne samo da je ona lijepa sa špiljskim ukrasima, ona je iznimno važno arheološko nalazište i možda jedno od najznačajnijih paleontoloških nalazišta u svijetu, jer ne samo da smo našli preko 360 medvjeđih legala, a koliko znamo, sljedeća u svijetu koja ima najviše je negdje 50-60 tih legala, znači nekoliko puta više. A ove godine smo uspjeli naći prekrasan očuvani otisak medvjeđe šape u fosiliziranu blatu. Kako se procjenjuje, riječ je o nalazu starom više od 40.000 godina. No osim Dahne, postoje još brojne špilje i jame u Tomislavgradu koje su itekako zanimljive speleolozima. Raspolažemo s nekim brojem da imamo oko 300 do 400 objekata. Najduža naša špilja je upravo Dahna od špilja, a recimo ovaj sustav Ponorkovač, izvor Ičine, on je već prešao 7 km istraženih kanala. A najdublja jama je 312,5 metara na našem području. A toliko ima speleoloških objekata da su to neiscrpna istraživanja, različiti, na različitim poljima, multidisciplinarna i što je najlepše internacionalna. Podzemlje je svuda lijepo, a mogu reći da bi tu trebalo, što se tiče nature i toga, više ulagat opštine i svi da se učisti što su ljudi donijeli u špilje. U ovim speleološkim i znanstveno-istraživačkim ekspedicijama na području Tomislavgradske općine primjetno je da svake godine sudjeluje sve više ljudi, a želja organizatora je ne samo istraživati, nego i sačuvati ovo naše prirodno bogatstvo, te ukazati na važnost čistoće podzemlja.